This video will briefly introduce a web application I created for local table tennis league. I will speaking in Croatian, and for those who do not understand Croatian, I have prepared English subtitles that can be turned on in the bottom right corner. Pred nama se nalazi web aplikacija koju sam izradio za potrebe Varaždinske županijske stonoteniske lige, a služi za informiranje javnosti sudionika lige o rezultatima, statistikama i ostalim informacijama koje su vezane za ligu. Također omogućuje jednostavni unos i obradu rezultata te prijavu momčadi i igrača. U opisu videa ispod možete naći link do same web aplikacije. Na početnoj stranici se nalaze obavijesti vezane za ligu koje se osim što se objavljuju ovdje i šalju registriranim korisnicima, odnosno igračima na mail ako oni to žele. Uvijek se prikazuju prve tri obavijesti, a klikom na ovaj gumb mogu se vidjeti starije obavijesti. Sada ću u svom email računu prikazati kako izgleda jedna takva poruka poslana iz sustava nakon što se kreira novost. Email poruka ima neki header te sam sadržaj novosti koja je objavljena te footer. Vratimo se natrag u web aplikaciju i sljedeće nam je pregled kola. Ovdje je popis svih objavljenih pregleda kola, a klikom na određeni naslov otvara se sam sadržaj pregleda. Gdje se za svako kolo ukratko osvrnemo o odigranim utakmicama. Također kao i novosti, nakon svake objave tog korisnicima koji su preplaćeni dođe na e-mail. Pod informacijama imamo vodstvo lige, zatim pravilnik natjecanja, te je opisan način kako prijaviti momčad uz mogućnost skidanja prijavnice. Tu je i popis dvorana u kojima se igra. Klikom na određenu dvoranu se otvaraju detalji o tvojoj dvorani, adresa, podloga na kojoj se igra, stolovi, loptice, a tu su također i slike dvorane. Zadnja stavka u informacijama je o aplikaciji, gdje kratko piše nešto o samoj aplikaciji i u nastavku se nalaze upute za registraciju. Sada ćemo se prijaviti u sustav i dobit ćemo neke dodatne mogućnosti s tim. Možemo se prijaviti u sustav ako smo se registrirali s e-mailom, adresom i lozinkom ili preko Facebooka i Googlea. Ja ću to napraviti preko Googlea. Pošto sam ja administrator sustava, u izborniku s lijeve strane sam dobio set funkcionalnosti i mogućnosti koje mogu raditi u aplikaciji, dok igrači prijavom u sustavu dobiju manji set mogućnosti, ali svatko nakon prijave može urediti svoj profil, pa se tako može promijeniti slika, urediti vlastiti podaci, upisati s kojim drvom i gumama igrate, odnosno koji vam je glavni, a koji su rezervni reketi. Sa prijavom igrač dobije i mogućnost predaje zapisnika putem aplikacije. Osim navedenih standardnih načina dostave zapisnika odigrane utakmice, ovdje je dovoljno samo odabrati sliku zapisnika i eventualno upisati neku napomenu te poslati. Pod rasporedite rezultati možete vidjeti sve odigrane utakmice po sezonama i ligama, te također raspored utakmica koje se tek trebaju odigrati.
Klikom na prikaži sva kola možete isključiti ovaj dugi popis svih kola i utakmica po sezoni i možete dobro točno kolo koje vas interesira. Pa tako, 9. kolo je zadnje koje se odigralo u ovoj sezoni, a 10. se tek mora odigrati. Klikom na ikonu detalja utakmica možete saznati više o toj utakmici. Recimo, kad i gdje se treba održati utakmica, te ako je utakmica odigrana, ovdje, onda se ovdje prikazuje zapisnik s odigranim pojedinačnim mečevima i na kraju je ukupni rezultat. Prije odigravanja utakmice zanimljivo je vidjeti formu momčadi koje se trebaju suprotstaviti jedna drugoj, njihovo stanje na tablici, broj osvojenih bodova, omjer pobjeda i poraza, pojedinačne mečeve, setove, poene i formu u zadnjih 6 utakmica. Tu je također i usporedni poredak na tablici po kolima, te odigrane utakmice obje momčadi. Osim forme momčadi možete vidjeti i formu igrača momčadi koje igraju, te njihovu poziciju na pojedinačnoj rang listi, ostvarene elo bodove, te omjer mečeva i setova, te posljednjih 6 odigranih utakmica. Može se vidjeti kako su te dvije momčadi u povijesti igrale, te koji je njihov međusobni skor. Za svaku međusobnu utakmicu odigranu u povijesti se opet mogu vidjeti i detalje te utakmice. Ali ne samo da se vide međusobni susreti momčadi, nego i međusobni susreti igrača koji čine te dvije momčadi, te njihovi međusobni skorovi, svaki sa svakim. Prvo je ovdje gore prikazan ukupni međusobni skor u mečevima svih igrača te dvije momčadi, a ispod se nalaze detaljno razrađeno svako sa svakim kroz povijest. Pod turniri se mogu vidjeti odigrani turniri, a trenutno je tu samo top 12 iz prošle sezone i naravno rezultati po fazama natjecanja. Kod poretka imamo prvo poredak momčadi gdje možete birati za koje kolo želite prikaz poretka. Ili ligu ako ima više liga unutar jedne sezone, te naravno po sezoni. Klikom na određenu momčad dobivate profil te momčadi, pa je tako tu grb, naziv, trenutnu poziciju na tablici, domaću dvoranu, boju dresova, kontakt podatke voditelja i zamjenika, te sliku momčadi ako je dostupna. Osim toga možete vidjeti i sastav momčadi s njihovim podacima o do sad odigranim pojedinačnim susretima, te formi. Također i koji su igrači, možete vidjeti koji su igrači nastupili u igri parova i podatke o odigranim mečevima parova. Osim toga, tu je i forma momčadi. Te sve odigrane utakmice u sezoni, odnosno one koje se još te trebaju igrati, odnosno momčad tako ih treba odigrati. Sljedeće kod poretka je pojedinačni poredak igrača. Također, kao i kod poretka momčadi, možemo birati za koju sezonu. Želimo poredak uh,
te osim sezone, naravno i ligu i po kolu kojemu želimo prikazati poredak. Osim toga, možemo birati po kojem sustavu želimo poredak, pa je tako na odabir ELO sustav. Gliko 2 sustav bodovanja i po broju pobjeda. Klikom na određenog igrača možete dobiti profil tog igrača i saznati sve o tom igraču, vidjeti njegovu sliku za koju momčad nastupa, koji je trenutno na pojedinačnom poretku, kojom rukom igra i koju opremu koristi. Osim toga, tu je i forma u posljednjoj sezoni s podacima o odigranim mečevima i grafičkim prikazom elo bodova po kolima. Za ukupnu statistiku svih odigranih mečeva je potrebno odabrati tab učinak po sezonama, gdje prvo gore piše ukupni skor u mečevima i setovima, te ispod u tablici se nalazi to razgromljeno po sezonama, gdje možete vidjeti da sam ja zadnje dvije sezone igrao za Jelkovec 1, a prvu sezonu za momčad Aritos. Mogu se u svakoj sezoni vidjeti dobiveni i izgubljeni pojedinačni mečevi. Broj elo bodova ostvarenih u zadnjem kolu i pozicija te sezone na pojedinačnoj rang listi. Klikom na ikone pehara se mogu vidjeti detalji dobivenih i izgubljenih mečeva. A ovdje na kraju se nalazi popis odigranih turnira, te također kao i za ligu popis mečeva. Svaki igrač se može usporediti s ostalim igračima, vidjeti statistiku za sve odigrane pojedinačne mečeve u tabu usporedba s igračima. Popis igrača s kojima se uspoređuje igrač se može sortirati po prezimenu protivnika, po broju pobjeda, poraza i postotku pobjeda. Također, ako je popis igrača s kojim je igrač igrao dug, a zanima ga samo kako stoji s određenim igračem, postoji polje za pretraživanje po dijelu imena ili prezimena. Pa tako, ako recimo upišemo Dar, dobit ću sve igrače koji negdje u imenu ili prezimenu imaju Dar. Klikom na ikonu za detalje vidimo o kojim se točno utakmicama radi s određenim igračem. Dalje, kod poretka je poredak parova, gdje je ponovno za odabranu sezonu ili ligu, odnosno kolo, možemo vidjeti poredak parova. I zadnje je pojedinačni poredak svih vremena, gdje se prema prosjeku osvojenih elo bodova po sezonama određuje poredak. Ili je moguće to učiniti po prosjeku Gliko 2 bodova ili razlici mečeva, odnosno po ukupnom broju pojedinačnih pobjeda u svim sezonama. Profile momčadi i statistika smo upravo prošli, ali samo da ponovim da ako želite na brzinu saznati više o nekoj momčadi ili igraču, možete bilo gdje koristiti polje za pretraživanje koje se nalazi ovdje na vrhu. Upišete momčad ili igrača kojeg tražite, dobite njihove profile.
samu administraciju neću puno ulaziti, ali mogu na brzinu pokazati kako se upisuju rezultati. Ode se pod rezultati, pa utakmice momčadi. Nađe se utakmica za koju želite upisati rezultat. Evo recimo u ovoj sezoni za sljedeće kolo. Odabere se unos zapisnika. Upiše se datum održavanja utakmice i upisuju se pojedinačni mečevi s rezultatima. I kad se sve ispuni, klikne se na gumb spremi. Također, tu je i administracija momčadi i igrača, te postavke za sezone, lige, turnire, sportske dvorane i kola. Tu još mogu recimo pokazati kako se kreira raspored igranja. Može se ručno ili pomoću Bergerovog algoritma. Odabirom lige s desne strane dobijemo popis momčadi u toj ligi i možemo mijenjati pozicije za Bergerov algoritam. Ali ako stavimo ovako kako sve piše i kliknemo na gumb prikaži na ekranu, generira se popis utakmice. Klikom na gumb spremi, nas još sustav prije spremanja pita u koliko krugova želimo generirati raspored. Sa svakim sljedećim parnim krugom se zamijene domaćinstva s obzirom na prikazano na ekranu. I za kraj spomenimo još tehnologiju. Sve se vrti na Apache web serveru. Za bazu podataka se koristi MariaDB. U pozadini je PHP, a framework Symfony. Dok je za prezentacijski sloj zatužen Twig, a na frontendu je Vue.js. I to bi ukratko bilo to o web aplikaciji za upravljanje stonoteniskom ligom.